nama je danas i profesor dr. Ilija Musa, sveučilišni profesor i zamjenik direktora Federalne novinske agencije. Profesore Musa, dobar vam dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Kako vi gledate na slobodu medija? Sloboda medija kao jedna od najvažnijih stečevina suvremene demokracije jako je važna i evo, zahvaljujući demokratskim promjenama u posljednjih 30 godina i u Bosni i Hercegovini bilježimo razvoj slobode medija, slobode izražavanja i očekujemo da će u sljedećem razdoblju razvoj između ostaloga i novih medija, ali i zakonskog okvira sloboda izražavanja još više doći do izražaja i da će taj pluralizam i medijskih sadržaja, ali i mogućnost platforme za različite političke diskurse dovesti do toga da se i demokracija razvija upravo na valu razvoja medija. Kolika je važnost novinara i novinskih agencija? Imamo li u vidu velik broj događaja koji nas okružuju, počevši od događaja u području gospodarstva, kulture, politike, svakako da formalno obrazovani novinari, novinari koji poznaju pravila profesije, mogu doprinijeti i širenju informacija, ali njihovom pravilnom razumijevanju i na taj način utjecati i na razvoj društva, tako da u stvari novinari su osobe koji prenose informacija, ali djelomično i tumače javnosti i na taj način pospješuju suradnju između javnih tijela, nevladinog sektora i samog društva. Tako da, evo, i Sveučilište u Mostaru obrazovanjem novinara pomaže razvoju društva i širenju informacija na najbolji mogući način. Objavljuju li se više tekstovi novinskih agencija od kada je povećan broj web portala? I povećanje broja novih medija, ali i razvoj radijskih postaja, televizijskih postaja, svakako doprinose i preuzimanju agencijskih vijesti, tako da je broj korisnika naše agencije povećan, a samim time i raširenost, odnosno disperzija vijesti koje agencije proizvode, dospijeva do šire kruga čitatelja i gledatelja i na taj način agencije postaju sve važniji faktor u informiranju javnosti. Koja bi za kraj evo bila vaša poruka mladim studentima novinarstva? Pa evo, nadam se da će studenti upravo kroz sveučilišne medije, kao što su sveučilišna televizija, radio, sveučilišni portal Sumsova, doći do iskustava kroz praktičnu nastavu koja će im pomoći i u prilikama za zapošljavanje, a kasnije i u radu, kako bi mogli pokazati onu razinu profesionalizma koja se od njih očekuje i na taj način doprinijeti razvoju našega društva. Profesore Musa, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama.